Neka djeca u školi trebaju dodatnu pomoć, no čini se da to ova učiteljica nažalost ne shvaća. Učenikovo pisanje ocijenila je komentarom užas. Iako je vrlo lako moguće da je riječ o obliku disgrafije, odnosno nemogućnosti svladavanja vještine pisanja. Kad je mama vidjela što je učiteljica napisala njenom djetetu, odlučila joj je napisati par rečenica odmah ispod ove ocjene. Evo što joj je poručila. Ovako se ne daje volja za školu. U moje vrijeme pisalo se nije dobro, vježbaj, a užas je za nastavnicu koja je ovo napisala. Jer ovo je vaš posao da učite djecu, a ne moj. Da li se slažete sa ovom majkom ili ne? Napišite nam svoje mišljenje u komentare ispod.